saboru 2/3, teško da će onda dobiti vlada, odnosno taj zahtjev, budući da je dio zastupnika na strani predsjednika. Ovo je sada teorija bacanja praha. Ali šta ako nas NATO pozove, onda ništa o te misije, ako predsjednik treba suglasnost. To je sada već bacanje praha. Okay. Vi vjerujete u dvotrećinsku većinu ili... Da preformuliramo, da li mi moramo na poziv NATO-a sudjelovati u bilo kojoj misiji ili možemo, ne govorim sad o Ukrajini, bilo govorim hipotetski, na poziv NATO-a... Ako sabor, da će se tako odluku, kako će Znači sabor, predsjednik sabor. Ok, ali nekako je pretpostavka, ako predsjednik kaže ne, da SDP-ovi zastupnici će također reći ne. Da je to teorija... Ok, dobro, vidjet ćemo. Hvala puno.